Dogovor oko stavljanja prostora budućeg Dubrovačkog studentskog doma na raspolaganje stožeru civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije postignut je 10 minuta odrađanja takve ideje, kaže voditelj projektnog tima Marko Potrebica. Ideju je prvo iskomunicirao s rektorom Dubrovačkog sveučilišta Nikšom Burumom te zamjenicom gradonačelnika Orlandom Tokić, nakon čega su se obratili stožeru. Ponuda je prihvaćena i odmah se krenulo s radovima. A koliko je zapravo ovaj projekt prioritetan i koliko resursa je stavljeno na raspolaganje, pokazuje i ova cesta koja je napravljena, odnosno raskopana i asfaltirana u samo 2 dana. Cjelokupna konstrukcija na kanalizaciju je spojena za samo 4 dana. I ono što je mene fasciniralo u ovoj stvari i što mi je u biti vratilo i vjeru i u ljude i na nekakvu kriznu situaciju kad smo svi zajedno, to je činjenica da su se izvođači radova stavili ko jedan, Ingrad, Projekt gradnja i Tromont. Mi ćemo za vjerovatno u subotu završiti sve radove, ostalo će još nešto samo malo čišćenja i što se toga tiče u smislu naše mobilizacije prema nalogu iz županije, mislim da smo u potpunosti odgovorili zahtjevima. Naravno da je u smislu promjene dinamike, odnosno promjene redoslijeda radova i tehnologije, to je izazvalo određena prestrojavanja, ali ne na način da tome nismo mogli odgovoriti. Što se tiče spajanja na kanalizaciju, veliku ulogu uz vodovod Dubrovnik odigrala i tvrtka Miletić d.o.o. iz Konavala. Kažu, ponosni su i svjesni kako rade za viši cilj, pa je i umor manji problem. Pa jesu ljudi umorni, ali svaće si situaciju, jer od svakog ovog radnika, za ne daj Bože, roditelj može biti tu smješten, tako da svi su razumijeli. Radili smo 12, 13, evo, hvala Bogu, nismo 15 sati, ali 12, 13, jedan dan čak bilo 14 sati, ali priveli smo kraj. Na gradilištu danas više od 100 ljudi vlada zajedništvo i prava radna atmosfera. Pa mi imamo na gradilištu danas blizu 150 ljudi, ali posebno bih pohvalio naše dubrovačke volontere, par dubrovačkih firma koje su se javile za čišćenje, par građana i naših sugrađanka koji su se samo inicijativno prijavili, kao i djelatnike iz odjela za čišćenje javnog poduzeća Libertas i dubrovačkih muzeja. Tako da danas 50 ljudi čisti studentski dom. Među volonterima i gospar Ljubo koji kaže radi se, ali sa zadovoljstvom. Svi se trude da pokažu od sebe koliko mogu svi. I tu smo, mislim, svaka čast svima. Na današnjoj konferenciji za medije županijskog stožera vrijednu ekipu na projektu studentskog doma pohvalio i ravnatelj Dubrovačke bolnice Mario Bekić. Znači, radi se o 2 odvojena objekta, zaista sjajno izolirana jedan od drugog, gdje postoje zaista odlični uvjeti za borbu sa virusom, obzirom da su prozračne sobe sa velikim prozorima i koje imaju svaka zasebnu klimatizaciju i dobar sanitarni, znači, sustav. Mi ćemo očistiti objekt do nedjelje, ali kažem, postoji onaj administrativni dio, jer jedan ovako veliki objekt treba ima neke određene dozvole, ali to je na županijskom stožeru. Imamo dobru suradnju i sa gradonačelnikom i sa županom i vjerujem da ti stvari koje nisu u nadležnosti našeg projektnog tima i nas na studentskom domu će svakako biti riješene, ako ne u nedjelju, onda u ponedjeljak, prvi radni dan. Tako da vjerujem da će se steći svi oni uvjeti koji ravnatelju Bekiću trebaju da bi ovdje smjestio prve pacijente. Važno je istaknuti i kako su obzirom na brojne komentare na društvenim mrežama iz projektnog tima poručili kako se vodi briga o mjerama zaštite svih koji su angažirani na domu. Mi smo izuzetno pazili na sigurnost kako zaposlenika tvrtki koji izvode radove, tako i ljudi koji su se dragovoljno javili za čišćenje. Zato sam i uputio javni apel svima onima koji su željeli doći. Ne možete doći, morate se prijaviti kako bi držali pristojan razmak, kako bi osigurali sigurnost svojim uvjetima na gradilištu koje je izuzetno teško osigurati. Probali smo stvoriti uvjete, dezinfekcijska sredstva, maske i sve ono što bi na neki način trebalo omogućiti da se barem koliko toliko radi na siguran način. Prostorije doma bit će potpuno dezinficirane i opremljene za prihvat bolesnika. Određene su prostorije recepcije, trijaže, kao i ambulante za koju je nadležan Dom zdravlja Dubrovnik. U domu će raditi osoblje iz Poliklinike Glavić, dok će dežurni liječnici biti osigurani kroz primarnu zdravstvenu skrb.